Na današnjem predavanju obraditi ćemo posljednji financijski izvještaj, izvještaj o promjenama kapitala. Ovim izvještajem prikazane su sve promjene na kapitalu nastale tijekom obračunskog razdoblja. Njime se obuhvaćaju promjene koje su nastale na svim pozicijama kapitala, odnosno vlastitih izvora financiranja. Vlastiti izvori financiranja obuhvaćaju kapital uložen od strane vlasnika društva, to jest temeljni kapital, te kapital kojeg je društvo zaradilo obavljanjem djelatnosti, odnosno zarađeni kapital. Temeljni kapital društva vrijednost je koju je vlasnik unio u društvo u obliku novca i nenovčane imovine. Vlasnik to može učiniti u trenutku osnivanja društva ili pak naknadno kada povećava temeljni kapital. Zarađeni kapital obuhvaća različite rezerve, i to rezerve koje društvo mora formirati sukladno pravnoj regulativi ili internim pravilima, dobit ili gubitak tekuće godine, odnosno obračunskog razdoblja, te zadržanu dobit koja predstavlja iznose dobiti prethodnih razdoblja koje društvo nije isplatilo vlasnicima ili unijelo u temeljni kapital. Ukoliko društvo ostvaruje gubitak, on umanjuje zarađeni kapital. Ako pak društvo ostvaruje gubitak kroz više obračunskih razdoblja, on se akumulira i evidentira kao pozicija prenesenog gubitka. Radi se zapravo o gubitku iz prethodnih razdoblja koji se planira pokriti iz dobiti koje se očekuju ostvariti u budućim razdobljima. Vratimo se sada Bobiju. Napokon sam uspio pohvatati konce kojima je spletena mreža financijskih izvještaja. Promjene kapitala koje su se dogodile kod društva moguće je vidjeti iz bilance. Movie & Bobby sastavlja izvještaj o promjenama kapitala za prvu godinu svog poslovanja. Promjene koje se odnose na kapital vezane su za povećanje temeljnog kapitala u iznosu od 100.000 kuna, što predstavlja vrijednost uloga koji sam unio u kapital društva. Tijekom poslovne godine društvo je ostvarilo neto dobit u iznosu od 54.000 kuna, što također predstavlja povećanje ukupnog kapitala, odnosno zarađenog kapitala. U konačnici, ukupni kapital društva Movie & Bobby iznosi 154.000 kuna. Ukupni kapital društva u poslovnoj je praksi poznat pod nazivom kapital i rezerve. Poduzetnik mora voditi računa da kapital uvijek poprima pozitivne vrijednosti. Naime, kapital može biti negativan u situacijama kada društvo ostvaruje gubitke koji premašuju vrijednost temeljnog i zarađenog kapitala, budući da gubitak umanjuje kapital. Navedeno znači da su ukupne obveze društva veće od ukupne imovine, što znači da je društvo insolventno. Insolventnost predstavlja jedan od glavnih razloga za pokretanje stečaja društva, što u konačnici često rezultira likvidacijom, odnosno prestankom poslovanja. Rezimirajmo sada osnovne zaključke današnjeg predavanja. Ukupni kapital društva, poznat pod nazivom kapital i rezerve, sastoji se od temeljnog i zarađenog kapitala. Zarađeni kapital obuhvaća rezerve, dobit koja ga povećava ili gubitak koji ga smanjuje, te zadržanu dobit ili preneseni gubitak koji također umanjuje poziciju ukupnog kapitala.
Ukupni kapital jednak je temeljnom kapitalu uvećanom za zarađeni kapital, koji se pak sastoji od rezervi koje su uvećane za dobit, odnosno umanjene za gubitak, te uvećane za zadržanu dobit, odnosno umanjene za preneseni gubitak. Izvještaj o promjenama kapitala prikazuje sve promjene kapitala tijekom obračunskog razdoblja. Izvještaj o promjenama kapitala obuhvaća sve promjene temeljnog kapitala i sastavnih elemenata zarađenog kapitala. Ključna poruka za dionike je sljedeća. Kapital mora poprimati pozitivne vrijednosti jer je u protivnom vremenski neograničeno poslovanje, odnosno budućnost društva, upitna.